Dobrodošli u video 8.7. Tema su slike artikala. Točnije, kako svakoj slici dodati kratki opis. Taj opis ima dvije velike koristi. Prva, Google ga čita i rangira vašu sliku. Druga, slijepi i slabovidni korisnici je čuju kroz čitače ekrana. Jedan kratki tekst, dvije važne funkcije. Pokazat ću vam kako se uređuje, koliko znakova treba i kako se to vidi na webu i u Google rezultatima. Zašto trošiti vrijeme na opise slika? Razlog 1. Google. Bez opisa Google ne zna što je na slici. Tretira je kao prazan prostor. S opisom slika ulazi u Google Image Search. Kukci je vide kad pretražuju slikom. Razlog 2. Pristupačnost. Slijepi korisnici koriste čitač ekrana. Čitač ne vidi sliku, čita opis. Ako opisa nema, korisnik ne zna što je tu. Razlog 3. Kad slika ne učita. Spori internet, greška servera, umjesto slike prikazuje se opis. Kupac još uvijek razumije što je trebalo biti. 3 razloga. Jedan kratki tekst. Velika razlika. Kako se uređuju opisi? Idete u admin sučelje, klikate karticu Katalog artikala. Birate artikl. Otvara se editor. Drugi panel, Galerija slika. Vidite sve slike koje ste dodali. Ispod svake je polje za opis. Klik u polje. Tipkate. Sustav sprema kad pohranite cijeli artikl. Imate, na primjer, 5 slika sadnice. Svaka slika ima svoje polje. Svako polje dobiva drugačiji opis. Različiti kut. Drugi prikaz. Svaki opis pomaže Google razumjeti što ta slika prikazuje. Kako napisati dobar opis? Pravilo broj 1. Budite konkretni. Loš primjer, slika. Dobar primjer, sadnica lovor višnje u kontejneru. Pravilo broj 2. Koristite ključne riječi. Ne nabijati ih, ali staviti ih prirodno. Kupac traži lovor višnje. Vaš opis sadrži lovor višnje. Google rangira vašu sliku. Pravilo broj 3. Kratko. Idealno do 12 do 15 riječi. Sažeto, jasno, korisno. Pravilo broj 4. Opišite što vidim, ne što mislim. Ne fantastična biljka, već zelena živica uz ogradu kuće. Slika lijeva, gusta zelena živica. Slika desna, sadnica u kontejneru spremna za sadnju. Slika treća, korijen biljke prije sadnje. 3 slike, 3 opisa, 3 prilike za Google rang. Galerija modul na stranici. U Page Studiju ste vidjeli Galerija modul. Možete ga staviti bilo gdje na stranici. Galerija ima isto polje opisa za svaku sliku. Klikom na sliku otvara se velika verzija u Lightboxu. Ispod nje stoji vaš opis. Posjetitelj vidi krupnu sliku, čita opis, razumije što gleda. Plus strelice lijevo-desno za sljedeću sliku. Animacija. Profesionalan dojam. Sve to dolazi iz polja opisa koje ste popunili. Google Image Search. Pretpostavite da netko traži slike sadnica lovor višnje u Google. Google izlistuje slike. Vaša je tu jer ste opis ispravno postavili. Korisnik klika, otvara se vaša stranica. To je organski promet, bez plaćenog oglasa. Iz Google Image rezultata. Mali detalj koji ne košta ništa donosi posjetitelje. Ovi posjetitelji već su pronašli točno to što traže. Šansa kupovine je velika. Kratki opis, velika razlika u prometu. Pristupačnost, zakonska obveza i ljudska briga. Hrvatska je usvojila Europsku direktivu o pristupačnosti. Online trgovine moraju biti dostupne svim korisnicima.
To uključuje slijepe i slabovidne osobe. Te osobe koriste čitač ekrana, aplikacija na računalu koja čita stranicu naglas. Slika koju čitač ne razumije je preskućena. Korisnik gubi informaciju. Vaš opis je ono što čitač čita. Slijepa osoba čuje sadnica lovor višnje u kontejneru. Razumije što je na slici, može odlučiti kupiti. Mala briga za korisnike, velika razlika za njih. Sažetak 8.7. Galerija ima polje opisa za svaku sliku. Konkretno, ključne riječi kratko, do 15 riječi. 3 velike koristi. Google rang, pristupačnost. Fallback ako slika ne učita. U sljedećem videu 8.8 košarica i blagajna. Kako kupac dodaje proizvode, kako se obračunava dostava, kako se narudžba završava i ulazi u sustav. Vidimo se u 8.8.